Poštovane kolegice i kolege, želim svima svako dobro za blagdane i molim gospodina tajnika da utvrdi nazočnost. Pozdravljam gospodina gradonačelnika, sve predstavnike medija i sve vas nazočne. Izvolite. Evo, hvala lijepo, također vas sve srdačno pozdravljam. Pozivam da pristupimo utvrđivanju kvoruma na današnjoj sjednici. Petar Krompotić. Nazočan. Anela Sedar-Pašalić. Zdravko Župan. Petar Radošević. Ovdje. Jadranka Pejnović. Ivan Bronzović. Vlatka Devičić-Stirinović. Petar Đapić. Marijan Brkljačić. Marija Čačić. Vladimir Jurčić. Josip Šaban. Ivan Nekić. Nada Alić. Katarina Laktić. Ana Šikić-Rosanić. Josip Župan. Utvrđujem da 17 članova gradskog vijeća na 6. sjednici, svih 17 članova, te da isto može donositi pravovaljane odluke. Hvala lijepo. Svi su nazočni, jel? Odlično. Dnevni red ste dobili u materijalima. Imamo predloženi dnevni red. Dobili smo odgovor na vijećničko pitanje i dopunu dnevnog reda, je li tako? Dobro. Otvaram raspravu oko dnevnog reda. Ima li ko primjedbi u stvari? Izvolite, gospodine Krompotiću. Poštovani gospodine predsjedniče, poštovani gospodine gradonačelniče, zamjeniče, poštovane kolegice i kolege. Inače, ovo je možda jedna, ne možda, nego je zasigurno najvažnija sjednica ove godine u ovome sazivu gradskog vijeća. I ja sad govorim u ime kluba. Znači, uvažavajući sve točke i imenovanja i planove, najvažnija točka je usvajanje proračuna. Kao što znate, izmijenio se zakon o lokalnoj i područnoj, odnosno regionalnoj samoupravi, kolokvijalno nazvan lex šerif, i kod nas je ovdje u gradu Gospiću na snazi takozvana kohabitacija. Nismo imali nekih dogovora. Ovdje, kao što vidimo, imamo prijedlog proračuna, odnosno projekciju za i sljedeće 2 godine. Alternative nema. Kao što znamo, znači zakon je naložio da gradonačelnik mora dostaviti proračun, a gradsko vijeće mora usvojiti do 31. prosinca, odnosno ili u tom razdoblju donijeti odluku o privremenom financiranju koja važi 90 dana. Mi alternative nemamo, nego imamo samo proračun. Mi smo dakako taj proračun podrobno proučili i odmah mogu najaviti da ga mi nećemo na ovoj sjednici poduprijeti. Ne znači da ćemo glasovati, nego je moguće da će se sjednica prekinuti pa da ćemo imati nastavak sjednice kad zakaže predsjednik, a to može biti i na staru godinu. Da bi se to izbjeglo, ako je to ikako moguće, ja predlažem, gospodine predsjedniče, da odredite pauzu od 15 minuta, a ako je gospodin gradonačelnik voljan, da u tih 15 minuta obavimo konzultacije u njegovom uredu. Hvala lijepo. Hvala lijepo. Ima li još primjedbi ili prijedloga? Nema. Određujem stanku od koliko minuta? 15. Hvala lijepo. Dnevni red ste dobili, izvršili smo konzultacije, nismo uspjeli se dogovoriti oko nekakvih izmjena, oko uvrštavanja odluke o financiranju, to se nismo dogovorili. Prema tome, nastavit ćemo sa ovim dnevnim redom, s tim da smo dobili dopunu dnevnog reda sa točkom, to postoje točka 12. Imate novu dopunu dnevnog reda, tako?
Radi se o savjetu mladih. I ta bi točka postala 12. a ukupno bi imali 25 točka. Znači, tko je za ovakvu dopunu dnevnog reda? Hvala lijepo, dopuna je prihvaćena. Tko je za ovako sada cjelovito dopunjen dnevni red? Hvala lijepo. Prelazimo na prvu točku dnevnog reda, to je aktualni sat. Molim vijećnike da pristupe na stolu. Ja nisam vidio da aktualni sat. Ne znam se. Ja ću desiti. Ovo mora biti test. Hvala lijepo. Imamo 10 vijećnika. 9 koji su javili, idemo redoslijedom. Prva je gospođa Pašalić, izvolite. Evo, lijepi pozdrav svima. Još jednom upućujem čestitke za Božić i božićne blagdane. Poštovani gospodine predsjedniče, tajniče, gradonačelniče, zamjenice, zamjeniče, kolegice vijećnice i kolege vijećnici, poštovani novinari. Obraćam se gradonačelniku gospodinu Starčeviću s jednim pitanjem. Ponukana svim onim rečenicama iz predizborne kampanje, govorili ste onako vizionarski i prosperitetno o gradu Gospiću kao gradu s 20.000 stanovnika. Temeljem statistika Državnog zavoda za statistiku u nekakvih zadnjih pola godine područje grada Gospića napustilo je oko 626 ljudi. Kad sam išla to malo proučavati, onda se većinom odnosilo na mlađu populaciju, dakle na mlade ljude s područja Ličkog Osijeka. Sad ovako, vi ste dakle poduzetnik, čovjek koji poznaje gospodarsku politiku, mene zanima kako reagirate na takve rezultate i što mislite napraviti kako bi se to spriječilo. Nekako kad se sve to proučava, čini mi se da je to najmasovniji odlazak s naših područja, pa ako i ne gledamo u ono razdoblje srbo-četničke agresije. Prema tome, mislim da bi nekakav moto zadržavanja ljudi na ovim prostorima trebao postojati dalje. Hvala vam lijepo. Gospodine predsjedniče, štovani gospodo vijećnici, dobro pitanje. Mi govorimo o posljedicama, a ne o uzrocima. Ja već više od 15 godina govorim da nam se ljudi iseljavaju. Više od 15 godina govorim da nam je izuzetno potrebna proizvodnja koja će stvarati dodatnu vrijednost. Više od 15 godina nijedan proizvodni pogon nije napravljen na prostoru grada Gospića. A imali smo prigode, imali smo novca, kupali smo se u novcu i sad je gradonačelnik Karlo Starčević jedan od temeljnih problema da se ljudi iseljavaju. Upravo zbog toga sam se ja, uvažena gospođo vijećnice, kandidirao jer nam ljudi odlaze, jer se ranije nije ništa napravilo i činim puno da bi doveo proizvodnju, da bi zaposlio mlade i da bi učinio korak povratka i smatram da će 2018. godina biti godina povratka naših ljudi iz Gospića i iz Ličko-senjske županije, da ćemo otvoriti radna mjesta. Radimo, međutim moram nažalost reći,
Ja imam svakodnevno nekoliko podmećanja upravo sa strane ljudi iz Hrvatske demokratske zajednice sa najviše razine, da sve što radim ja i moji suradnici moramo nažalost raditi u tajnosti, a da vam ne pričam kakav je to odjek sa strane kad vi lobirate kod nekoga za gradnju tvornice ili proizvodnog pogona, a on veli, a kakva je klima dolje. Mislim da je sve rečeno. Ovo su posljedice, a uzroci su puno dublji. Hvala. Ja sam samo htjela reći, gospodine Starčeviću, da trebamo gledati malo u budućnosti i da trebamo gledati naprijed. Sve ono što je bilo prethodnih godina, to su nekakva prošla vremena i mislim da treba poduzimati nešto čime bi se ljudi na ovim područjima zadržavali. Posebno mladi ljudi, mlade generacije i trenutno ne vidim što je to i da se to na neki način zaustavi. Hvala. Nije bilo pitanje, pa idemo dalje. Sjeti. Nije bilo pitanje, sjeti. Nemojte, gospodine gradonačelniče, idemo brže. Gospodine Đapić, izvolite. Ja vas isto sve lijepo pozdravljam. Želim svima sve najbolje. Gospodine gradonačelniče, čini se da je najbolje što ste napravili ovih 6 mjeseci uhljebljivanje. Naime, čuli smo da ste htjeli da se uvede, da se u nadzorni odbor usluge uvede plaćanje članovima nadzornog odbora, ali to eto nije prihvaćeno. Zatim, nakon što smo na jednoj od prošlih sjednica imali temu nove pravnice u gradskoj upravi, sad imamo novu pročelnicu, pa me zanima je li to ta racionalizacija rada gradske uprave koju ste spominjali, stalna nova zapošljavanja u upravi. Poštovani predsjedniče, poštovani vijećnici, sve vas još jedanput pozdravljam te vam pridružujem se čestitkama za ove blagdane. A sad znači da odgovorimo na pitanje gospodinu Petru Đapiću što se tiče uhljebljivanja. To kao što gospodin Petar kaže ovog najnovijeg za pročelnicu. Koliko ja znam, to mjesto je ostalo upražnjeno nakon što je bivši pročelnik gospodin Josip Kovačević samovoljno, odnosno samoinicijativno napustio to mjesto te odmah dobio posao u 112. Sad je to, je li to bilo uhljebljivanje? Skočio je sa jednog mjesta pa je otišao na drugo mjesto. Koliko ja znam, natječaj za pročelnika bio je javan, svima dostupan, mogli su se prijaviti svi. To je mjesto koje je bilo znači upražnjeno, gospodine Đapiću. To nije mjesto koje je gradonačelnik Karlo Starčević izmislio. To je mjesto postojalo. Gospođa Ivana Kalebasić ispunjava sve formalne, to jest ispunila je sve formalne zahtjeve, ima odgovarajuću visoku stručnu spremu, pristupila je pismenom testiranju, prošla je, otišla je na usmeno testiranje, prošla je, tako da ja stvarno ne vidim što je tu tako sporno kod gospođe Ivane Kalebasić. Ako želite vidjeti životopis, naravno, dostupno je svima na uvid, samo morate doći u grad, zatražiti, to ćete fino dobiti. A to je sve uhljebljivanje. Sad mene zanima kakve su kompetencije nekih vijećnika koji tu sjede, a direktori su na nekim pozicijama u gradu Gospiću. Kakve su njihove kompetencije i je li to bilo uhljebljivanje? Sad tu se da dosta o tome, naravno, porazgovarati o tom pitanju. A ja vidim da neki su zaposleni u županiji. Sad je li to bilo uhljebljivanje i kakve su njihove kompetencije i kako su oni došli tamo? To je opet sada razgovor možda za neku drugu sjednicu. Evo, ja se zahvaljujem. Hvala lijepo. Ja mislim, gospođo zamjenice, da ovdje nije tema ni županija, ni druge firme, nego rad gradske uprave i gradskog vijeća. Što se tiče stručnosti nove pročelnice, ne ulazim u to, ali mislim da je sigurno nije stručnija od protukandidatkinje koja tu već godinama radi i koja ima iskustva na tom poslu. A što se tiče testiranja, nemojte te fore prodavati da je najbolje riješila test i da je bila najbolja na ispitivanju. To je smiješno malo. Hvala lijepo. Sljedeći gospodin Ivan Božović. Pitanje odgovor. Nije odgovorila. To nije odgovorila.
pitanje, na odgovor i na komentar. Točno. Evo, gospodine predsjedniče, tajniče, gradonačelniče sa zamjenicima, poštovani vijećnici, mediji, sve vas lijepo pozdravljam, svima još jedanput sve najbolje. Moje pitanje će biti usmjereno na gospodinu gradonačelniku. Ja bih rekao ovako da što više onako nekako po gradskim kuloarima slušam, tako više vi dobivate jedan sinonim koji ide otprilike ovako: kršenje zakona Republike Hrvatske, omalovažavanje gradskog vijeća, uhljebljivanje. Kad kažem uhljebljivanje, ja ću se tu malo kasnije dopuniti, neću se bazirati što kako, nego samo na koji način. Tu smo već imali duže vremena priliku čuti svjesno kršenje zakona vezano za vašu firmu, vaša privatna stvar, vi ćete privatno snositi financijske i druge posljedice. Ono što mene zanima, zašto istu stvar radite sa gradom, gradskom upravom, raspisivanje raznih natječaja, konkretno vezano za poslove održavanja javne rasvjete? Koliko mi ovdje svi znamo, vi ste prekinuli jedan pravovaljan ugovor koji je transparentno donešen između 3 ponude izabrana ili više njih pravovaljana. Na koji način sad se ti poslovi obavljaju? Koliko ja imam informaciju, ide narudžbenicama. Koliko ja imam informaciju, narudžbenica ide do 200.000 kuna za usluge, 500 za radove. Da li se vi bojite tužbe odgovorne osobe koja je do sad trebala obavljati te poslove? Za razliku od vaše firme i vaših osnivačkih prava, to ćete snositi posljedicu vi, a ovdje će vrlo vjerojatno posljedice snositi gradska blagajna, građani grada Gospića, a što je najtragičnije, 2 puta će se platiti isti posao. Ako se ne varam, u službenom vjesniku grada Gospića kaže ovako: obavljanje komunalnih djelatnosti na temelju pisanog ugovora, članak 18. Da bi se izabrao izvoditelj, izvođač, mislim da gradsko vijeće treba izabrati na prijedlog gradonačelnika 3 ponude, izabrati najbolju, izabrati jednu ako ta jedna je pristigla, ili niti jednu. Ja se ovdje ne sjećam da smo mi o tome uopće pričali, da smo imali to na dnevnom redu. Evo, ako me kolege vijećnici mogu ispraviti, ja vas molim, ispravite me. Znači, to je moje pitanje što se tiče poslova. Tu smo malo prije čuli uhljebljivanje, što, kako, zašto. Mene jedna stvar zanima ovako, konkretno Upravno vijeće usluga Gospić. Znamo da član Upravnog vijeća daje jedan član Upravnog vijeća iz sektora djelatnika, drugi je, ako se ne varam, daje općina Perušić, a treći opet ide na odluku u gradskom vijeću. Pa evo, ja opet pitam, da li se neko sjeća da smo mi ovdje razgovarali, diskutirali o članu uprave usluga? Ja mislim da nismo, pa me zanima na koji način je taj član izabran. Evo, hvala. Hvala lijepo, gospodine gradonačelniče, izvolite. Gospodine predsjedniče, ovo je bilo nekoliko pitanja. Meni bi bilo drago da je gospodin vijećnik Bronzović rekao kako ja to kršim zakon i temeljem čega ja kršim zakon. Još mi je čudnije da tu policija nije intervenirala, da tu DORH nije intervenirao kako ja kršim zakon. Baš bi mi bilo drago da interveniraju, da vidimo gdje, temeljem čega. To su floskule, gospodine vijećniče, i to je doista neprimjerno. Već je postalo degutantno da vi osobno raspravljate o mojoj firmi koja vas hrani. Degutantno je. Zamislite. To doista nema veze sa ničim. Na zadnje 2 sjednice firma koja plaća 12 ili više milijuna kuna poreza Republici Hrvatskoj je postala tema ovoga doma ovdje, ovoga tijela. Pa gdje smo mi? Gdje smo mi? Sramota. Doista sramota na što ste spali vi osobno. Omalovažavanje gradskog vijeća. Gradsko vijeće smatram izuzetno čestitim ljudima i smatrao sam
i sve dotle dok mene osobno ne budu vrijeđali, smatrat ću ih i dalje, i surađivati sa sve jednim u svakom trenutku i 24 sata na dan. Nikad ni u jednom trenutku nisam omalovažavao gradsko vijeće niti jednog pojedinca na ulici, a kamoli ovdje u ovoj prostoriji. Uhljebljivanje o tom, potom, to možemo zaboraviti, kolegica zamjenica je rekla sve o uhljebljivanju. Održavanje javne rasvjete. Meni je drago da ste vi pred ovim tijelom ovdje i pred javnosti podržali kriminal. Stvarno mi je drago. U prvih 5 mjeseci firma Milem je naplatila za održavanje javne rasvjete, to jest napisala račune od 1.570.000 kuna. U prvih 5 mjeseci. Gradonačelnik Karlo Starčević sa svojim suradnicima je ostalih 7 mjeseci odradio javnu rasvjetu jer nije htio sudjelovati u tom kriminalu. Zamolili smo gospodina Biničkog da korigira cijene, da napravi umjerene cijene koje će biti doista prihvatljive za grad, a ja sam se obvezao štititi gradski proračun u maniru dobroga gospodara. I to činim i to radim. Mi smo do sada potrošili cirka 107.000 kuna, gospodo, građani grada Gospića, vama na javnost, 107.000 kuna za javnu rasvjetu u ovih 7 mjeseci. 1.570.000 je obračunao gospodin Binički. Osim toga, raspravljali smo da smo raspravljali o ponudama. Bile su 3 ponude kad se on natjecao za javnu rasvjetu, od toga su 2 bile fingirane. 2 ponude su bile fingirane, tako da znadete. Nadalje, usluga. Ja u nijednom trenutku nisam u uslugi bio na nijednoj sjednici, na nijednom sastanku, niti upravnog vijeća, niti nadzornog odbora. Osim toga da i odgovorim na to pitanje, samo je nadzorni odbor plaćen, a upravno vijeće u uslugi nije plaćeno, ako se ne varam, u skupštini. Prema tome, to bi bilo to. Hvala vam lijepa. Vješto ste preskočili konkretna pitanja što sam vam postavio. Ja samo želim reći da kakav ugovor je sklopljen je sa firmom koja je do sad održavala konkretno javnu rasvjetu, ali nadam se da ovdje svima jasno da će se taj iznos koji je dogovoren morati svakako platiti. Hoćemo li ići tužbom? Vrlo vjerojatno. Hoćemo li tužbu izgubiti? Hoćemo, a usto ćemo platiti još jednog izvođača na način već koji vi provodite narudžbenicama protuzakonito i tako dalje. I naravno, gradsko vijeće ne omalovažavate, većinu stvari koje bi trebalo ovdje donijeti zajedno ne donosite. Mi ne znamo za puno toga, ne odlučujemo ni o javnim radovima, ne odlučujemo ni o upravnom vijeću kojem smo trebali. Evo, toliko o tome. Hvala lijepo. Nikako pitanja. Gospođa Alić, izvolite. A evo, vi ste na redu. Ja vas sve nazočne pozdravljam, posebno poštovanog gospodina predsjednika vijeća, tajnika, gradonačelnika, zamjenike, kolege vijećnike, medije i ostalo nazočne. Ja ću danas malo izići iz konteksta, možda nije primjereno ovo slušati na aktualnom satu, ali moram biti iskrena, ova pitanja nekako mi u najmanju ruku paraju uši. Otkad smo krenuli sa vijećima, ovdje se izmjenjuju doslovno uvijek ista pitanja. Čiji su konji? Jesi ti gradonačelniče platio porez? Jesi u sukobu interesa? Jesi uhljebio? Nisi uhljebio? Ja vas lijepo molim, ja sam zamislila ovaj aktualni sat danas kao aktualni sat u blagdanskom ozračju, da se ponašamo primjereno, da se ponašamo ozbiljno,
da priđemo problemima ovoga grada i da prestanemo stalno reklamirati pazarišku pivovaru. Toga je dosta. Imam pitanje za gospodina gradonačelnika. Gospodine gradonačelniče, da li ćete vi izdržati ove sve pritiske i ostati gradonačelnik do kraja? Ja vas na kraju toplo pozdravljam i posebno cijenim vašu humanost koju niko nije spomenuo od ovih vijećnika, što ste dali stipendije našim mladim studentima koji bi sutra trebali ostati u ovome gradu i smanjiti taj odlazak tih mladih ljudi iz ovoga grada. Dokle se god budemo ovako ponašali, mladi ljudi će danom sve više i više odlaziti. Ovim pitanjima vi zaustaviti nećete, vjerujte meni. Malo poštenja, dobro bi bilo i da se svi pogledamo u ogledalo i da vidimo tu koliko ima uhljeba. Eto, hvala vam. Da. Ako ovo bude sa pitanje... Nije pitanje, ovo je... Vidimo što će odgovoriti. Hvala lijepa, gospođo Alička. Doista zahvaljujem se na ovom komentaru i na ovom pitanju. Izdržat ću, pa makar 100 godina morao biti gradonačelnik. Samo da bi ovo očistio, da bi mulj i žabokrečinu očistio i da mi konačno iziđemo svi zajedno čista lica u ovakvom, kao što je i danas, blagdanskom ozračju na piće, na kavu, to bi mi bilo najdraže i bio bi doista najsretniji. Hvala vam na pitanju. Hvala lijepo. Možete, naravno da možete. Ako ste zadovoljni s odgovorom. Ja sam samo htjela nazočnima reći da mi ovo pitanje niko nije napisao, da sam dovoljno pametna da mogu sama postaviti pitanje. Gospodine Krmpotić, izvolite. Hvala lijepo, poštovani gospodine predsjedniče, gospodine gradonačelniče. Ja nisam dovoljno pametan nego glup, pa meni pišu. Vidio sam iz prethodne rasprave, samo da bacim jednu alegoriju, jer vjerojatno to odnosi na mene, pošto ne vidim nikoga drugog ovdje ko radi u županiji. Ja sam također primjen, a mislim što se tiče uvjeta da ih nema za moje radno mjesto nitko kao ja u grad, pa sam svejedno završio na vašem portalčiću kao ogledni primjer jednog uhljeba. Znači, toliko o tome. I što se tiče strukture upravnih vijeća i zaposlenih, matematički, znači za gospodin Nekić vjerojatno teorijom vjerojatnosti, nemoguće je da nema nikoga koji je i na bilo koji način, makar mu tetka bio u HDZ-u, nema ga, ne postoji, izbrisan, on je poslanic u Sloveniji. Gospodine gradonačelniče, da pređem na konkretno pitanje, ja vjerujem da ste vi psihofizička zdrava osoba i rekao sam da imate dobre namjere, međutim u vašu sposobnost sumnjam, a o tom potom to ću kod proračuna. Imam jedno konkretno pitanje vezano za vatrogasce. Naime, kolektivnim ugovorom za državne službenike i namještenike propisano je da se on primjenjuje i na profesionalne vatrogasce. Što se tiče plaća i materijalnih prava, mi smo svjedoci da je ovu sezonu, znači vatrogasnu, da je naša javna vatrogasna postrojba heroj i da su svi ti dečki osvjetlili lice našeg grada i našeg Gospića i da su, evo, i ko je možda bio negdje putnik, namjenik, pa kad kažete da ste iz Gospića, gdje je gorilo, osobito u Dalmaciji, ljudi kažu da su naši vatrogasci bili uvijek prvi i uvijek najbolji. Zanima me to zašto su, ako je to propisano kolektivnim ugovorom i zakonom, a ako su državni službenici i namještenici, pošto je neoporezivi dio maksimalni 2.500, a oni to ne prekoračuju, ako su državni službenici i namještenici dobili 1.250 kuna, zašto se isplatili
vatrogascima iz naše javne vatrogasne postrojbe po 600 kuna. Mislim da ste trebali ispoštovati, oni će vas vjerojatno mogu tužiti i isplatiti im onaj iznos koji im garantira kolektivni ugovor i imamo neke, kako se kaže, natruhe da vezano uz vaše priopćenje uz gospodina bivšeg zapovjednika Željka Došena da ima i drugih mišljenja koja će biti vjerojatno formalizirana od nadležnih tijela u skoro vrijeme, pa i tu očekujemo jedan sudski epilog. A znači da skratim što rekla gospođa Alić, možemo se malo i našaliti, zašto vatrogascima nije isplaćeno ono što im pripada po zakonu, odnosno po kolektivnom ugovoru, a osobito mi je žao zbog njih, zato što su od svih ustanova na području grada, što se uskratilo baš njima, a oni, ja vjerujem, nećemo sada gradirati, da su stvarno ovaj grad učinili ponosnim. Evo, hvala lijepo. Hvala lijepo gospodinu Krmpotiću da on doista vodi brigu o vatrogascima. Što mislite da ste prije 10 godina vodili brigu o DVD-u Pazarišta kad sam ga ja vodio, kako bi se mi razvili, bili u izuzetno dobro i kvalitetno društvo. A koliko ima osjećaj, a mislim da imam ja osjećaj prema vatrogascima, jer sam osnovao DVD Pazarište i 10 godina ga financirao iz svoga džepa. Mi smo isplatili 600 kuna, slažem se sa vama, jer nismo bili u tom trenutku likvidni, a ostatak će dobiti uskoro čim budemo likvidni i nitko im nije uskratio ni jedne lipe, ni će im iko uskratiti jedne lipe, gospodine Krmpotiću. Ni jedne lipe. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče. Mislim, gospodine gradonačelniče, da ne treba uvod koliko je ko dao ili pridonio i što je bilo, mogao bi i ja vama držati predavanja na neke druge teme. Pitanje je bilo konkretno jasno, a vaš je odgovor nejasan. Osim, molim vas da ne bi ovo neko shvatio da u meni postoji zrnice netrpeljivosti ili mržnje, osim ako je natpolovična većina djelatnika JVP Gospić pravoslavne vjeroispovijesti, pa onda kasnite zbog toga što je njihov Božić kasnije. Božić je 25. prosinca i treba se božićnica isplatiti prije Božića, znači 1250 kuna, a to da nisu zakinuti, oni su zakinuti. Jer dobit će kad dobiju. Jel, Božićnica se isplaćuje za Božić, zato se zove Božićnica. A uskrsnica je uskrsnica. Hvala. Hvala lijepo. Sljedeći je gospodin Zdravko Župan. Poštovani predsjedniče, gradonačelniče, zamjenici. Javljam se u vezi pisma gospođe Tomašević koje me stvarno povrijedilo, protiv koje ja osobno stvarno nemam ništa, niti me ona zanima bilo kako. Gospođa Tomašević je poslala pismo gradskim vijećnicima kao okružnicu putem tajništva grada. Pa me zanima čija je to odluka da se koriste gradske službe u privatne svrhe. Poštovani vijećniče, gospođa Tomašević je stvarno na jedan neprimjeren način javno prozvana na prošloj sjednici ovog gradskog vijeća. Ona je ne samo znači žena novinara, ona je i članica upravnog vijeća imenovana od strane grada Gospića. I zato je ona, gospodo, vama poslala. Znači, ne žena novinara, ona je članica upravnog vijeća imenovana od strane grada Gospića. I to bi trebali biti i imati u vidu. Hvala. Ja osobno nisam prozvao gospođu Tomašević i opet vam kažem da nemam ništa protiv nje. Dapače, ona je tamo izabrata gdje je. Ali me zanima zbog čega se šalje meni službenom poštom njezina pisma. Znači, mogu građani bilo koji doći preko ureda poslati svoju pošiljku, više ne treba nositi u poštu.
Sljedeća je gospođa Šikić Rosandić. Dobar dan, sve vas srdačno pozdravljam, čestitam blagdane i danas svim Ivanima imendan. Slijedom upita i zamolbi građana postavljam pitanje vezano za gradski prijevoz, javni gradski prijevoz, odnosno uspostavljanje autobusne linije Lički Osijek-Gospić i Gospić-Lički Osijek, jer građani koji nemaju vlastiti prijevoz prisiljeni su stopati i naravno to im predstavlja veliki problem. Da li je predviđeno poboljšanje javnog prijevoza? Hvala. Hvala na pitanju, izuzetno dobro pitanje. Mi smo prije 2 sjednice tu temu imali na sjednici gradskog vijeća gdje smo planirali lagano prenijeti koncesiju na komunalac koji je i registriran za gradski prijevoz kao komunalnu djelatnost. Međutim, nažalost, ta točka dnevnog reda nam je skinuta na sjednici i nije prošla. Ja se slažem da je neprimjereno, mislim ako se ne varam, jednokratna karta 27 kuna Lički Osijek Gospić, ali sve ćemo učiniti da se to promijeni i da ćemo trebati iz suprotnog, ali ne protivničkog, suprotnog tabora pomoć da riješimo ovaj problem. Jer ga samo možemo zajednički riješiti i ako oni žele i hoće raditi na dobrobit građana grada Gospića, onda mi konačno moramo napraviti svoj javni i stvoriti svoj javni prijevoz koji će biti primjeren platnim mogućnostima naših građana. I sigurno ćemo na tome raditi. Hvala. Hvala lijepo. Sljedeća je gospođa Čačić. Kakva su pitanja dalje? Dobar dan svima. Svi vas srdačno pozdravljam. Gospodin župan je već postavio pitanje vezano za gospođu Tomašević. Ja imam to pismo tu. Mislim, ružno je to da se gospođa proziva, znači javno se proziva, a nije ni bila nazočna tu da bi mogla odgovoriti na to vijećničko pitanje koje je postavila. Stalno je riječ o nekom uhljebljivanju. Mislim, ne znam kako je to uhljebljivanje jer je gospođa zaista stručna, što je ona i napisala u svom pismu. I citiram, ispričavam se, nešto je palo. Diplomirani sam ekonomist, radim u strukovnoj školi Gospić unatrag 15 godina. Ali neki građani čuju, tako da ja znam da ste vi to svi pročitali. Znači, gospođa Tomašević je zaista stručna osoba i onda ne vidim kako je to uhljebljivanje. Za mene uhljebljivanje više to da se zapošljava, ne znam, tipa zato jer je kuma od nekoga, zato što je kćer od ovoga i onoga. Mislim, nije u redu. I mislim, gospođa je bila zaista povrijeđena i zato stojim na njenoj strani. I mislim da bi, pošto je ona bila javno prozvana, ispričavam se, mislim da bi bilo u redu kad bi se gospodin javno... Neću. Mislim da bi onda bilo i u redu kad bi se kolega vijećnik Brkljačić, znači i javno ispričao onda gospođi jer nije bilo na mjestu. Zaista nije bilo. A pitanja, ako već moram preformulirati, gospodine gradonačelniče, što vi mislite o tome, bil se gospodin, to jest naš kolega, treba ispričati gospođi? Hvala vam lijepa. Ja se nadam da je konačno došlo vrijeme, mi živimo u 21. stoljeću, ako sam nešto pogriješio, onda moram biti sposoban i malom djetetu se ispričati, a ne odraslim ljudima. I ja to činim, ja to prakticiram, ali nažalost ja ne mogu ući u tijelo i u psihu vijećnika gospodina Brkljačića, to njemu ostavljamo na savjest. Božić je tu, Nova godina je pred nama, a neka čini što hoće. Ja ako pogriješim osobno, ja se ispričam. Hvala lijepo. Sljedeći je gospodin Marijan Brkljačić sa svojim pitanjem. Pozdravljam sve vijećnike.
predsjednika, gradonačelnika, zamjenike, predstavnike medija. Koristim još jednom priliku da vam svima skupa čestitam Božić. Može. Evo ovako, ja ne znam i ne vidim razloga da se ja ispričam jer ja gospođu nisam ničim uvredio. Samo je pitanje bilo da li je to uhljebljivanje, to je vraćanje dugova gospodinu Tomaševiću i o tome smo, a o njezinoj stručnosti, a i o takvim kadrovima, takvih kadrova ima u Gospiću na stotine. I o tome ne bi sad više pričao uopće. Ali moje pitanje koje sam sad postavio, napisao, evo, nedopustivo je, gradonačelniče, da lažete kako ste vi dali božićnice nezaposlenima i umirovljenicima. I to sve zbog glasova za izbore. Svi mi ovdje znamo da je većina u gradskom vijeću, a to je koalicija HDZ, HSS, HSP, dr. Ante Starčević, a koja je zapravo vlast u gradskom vijeću, prekinula sjednicu kako bi se mogla ta božićnica uvrstiti u rebalans i izglasati. Evo, sada vas pozivam da se o tome očitujete. Prije i još nešto, pa zašto se mi ovdje smrzavamo? Zašto mi ovdje na vrijeme se ne ugrije ova prostorija? Svi smo ovdje ukočeni od studeni. Eto. Gospodine Brkljačiću, baš bi drago bilo kad bi našli jedan redak, ne prosto prošireno, nego samo prostu rečenicu u kojoj sam se ja hvalio da sam ja dao vijećnicima božićnicu ili nezaposlenima naknadu. A nemojmo izvrćati. To je prozirno, to je više nego prozirno. Građanima grada Gospića božićnicu i nezaposlenima naknadu su platili da kako porezni obaveznici. Ja im čestitam ovog trenutka na njihovom uplaćivanju poreza kroz komunalnu naknadu, kroz dohodak i tako dalje, a ovi drugi da kako da su zaslužili. Da nisu zaslužili ne bi dobili. Jedino što je meni jako žao, što nismo mogli odobriti više novca, da ga je bilo u proračunu, da kako da bi bili još par sto kuna dali više našim sugrađanima koji su u ovom trenutku doista potrebiti. Ja se slažem da je trebalo više, da znam dosta ljudi koji su za ovaj Božić više gladni nego siti. A evo sad ću vam citirati vašeg glasnogovornika Popovića koji je na svom portalu objavio: odlukom gradonačelnika nezaposlenima i umirovljenicima sa jadnim mirovinama je isplaćena božićnica. To je vaš Popović. Ja poslovniku vam ne mogu dopustiti, a vi kršite poslovnik, što bi ja sada? Hvala lijepo, završili smo aktualni sat, sve u redu. Molim lijepo, držali smo se, evo, gradonačelniče, ja vjerujem da ćete se i vi držati toga. I zaključit ću ovu točku. Opet je to prošlo ok. Sljedeća točka je usvajanje zapisnika sa 5. sjednice gradskog vijeća. Ima li primjedbi? Tišina, molim vas, gospodine Brkljačiću. Zapisnik, primjedbi, nema. Dajem na usvajanje ko je za, protiv, konstatiram jednog.